Branko Čegec, Oslobađanje očiju Hodeš četiri žene ili djevojčice. Jedna gura tvoje dijete u kolicima. One su u crnom i gledaju kroz proreze veliki spomenik Ataturku i revoluciji. Ti si u bijeloj košulji, raskopčeno je duboko prema trbuhu. Imaš skupe traperice i veliki zlatni sat. Žene te zovu jer se žele fotografirati ispred monumenta. Ti ih odbijaš, uzimaš kolice s djetetom i sjedaš na kamen ispod drveta. One se fotografiraju. Uvijek samo tri, jer četvrta je na okidaču. Do tebe dopiru njihovi vrckavi glasovi. Do tebe dopire radost i rafal kamere. One će moći pročitati proreze na zajedničkim fotografijama. Ti se ne želiš slikati, jer svi bi te mogli prepoznati. Banalnost je tvoja istina. Iz nje raste moć i dominacija. Ni ljubav prema diktatorima nije lažna. Ona čuči u svakome i samo je pitanje kada smo je spremni osloboditi. Pored tebe prolazi dječaci, vojska, slijepa prosjekinja i djevojke otkrivenih pupaka. Neke su žene tako lijepe kažeš za sebe a neke su prosinac